Pozdrav i dobrodošli u eklektičnu kuhinju. Danas pripremamo malo eksperimentalni recept, domaći raženi kruh s orasima. U dućanu često kupujem slična peciva pa sam odlučio pokušati ih rekreirati u obliku kruha. Krenimo! Prvo u posudi pomiješamo 150 g raženog brašna sa 150 ml kipuće vode dok ne dobijemo gustu smjesu. Ostavimo barem sat vremena da se ohladi. Ovaj proces želatinizira škrob u brašnu što omogućuje bolju apsorpciju vode i daje kruhu mekšu strukturu i dulju svježinu. Za to vrijeme grubo narežemo 50 g oraha, prelijemo ih vodom i ostavimo sa strane. U drugoj posudi pomiješamo 250 g crnog brašna, 1 žličicu soli, 1 žličicu šećera, 5 g suhog kvasca, 150 ml vode, 20 g maslaca. Dodamo ohlađenu raženu smjesu i miješamo kuhačom dok se sastojci djelomično ne sjedine. Kad postane teško za miješanje, nastavljamo mijesiti mokrom rukom dok tijesto ne postane glatko, oko 3 minute. Poklopimo i ostavimo dizati 1 sat. Nakon sat vremena tijesto premjesimo tako da ga podignemo iz posude i zalupimo natrag. Ponovimo to 10 puta dok ne postane glatko. Ponovno ga poklopimo i ostavimo dizati još 1 sat. Zatim tijesto prebacimo na pobrašnjenu površinu i razvaljamo pravokutnik širok oko 20 cm i visok oko 18 cm. Na tijesto ravnomjerno rasporedimo orahe, zatim ga zarolamo. Ovisno o željenom obliku možete zalijepiti krajeve i staviti kruh u kalup ili ga presaviti i oblikovati u kuglu. Ne brinite ako vam orasi probiju kroz tijesto, dio će se prekriti kako se kruh diže, a oni koji se zapeku su također ukusni i hrskavi. Stavljamo kruh na pobrašnjeni pleh i prekrivamo ga posudom u kojoj se dizao. Ostavimo ga da odmori još 1 sat. Prije pečenja kruh poškropimo vodom kako bi dobio lijepu koricu. Pečemo u prethodno zagrijanoj pećnici na 220 C 15 minuta, zatim smanjimo temperaturu na 200 stupnjeva i pečemo još 15 minuta. Nakon toga otvorimo pećnicu, ali kruh ostavimo unutra još 10 minuta kako bi se postupno ohladio. Izvadimo kruh i pustimo da se hladi barem pola sata prije rezanja. Idealno bi bilo potpuno ga ohladiti prije nego što ga režete. I to je to, ako vam se recept svidio, ostavite like i pretplatite se na kanal za još ukusnih recepata. Namažite kruh medom i maslacem i uživajte u domaćem mirisnom raženom kruhu s orasima.